Pozdrav i dobrodošli. Da li znate da je izuzev originalne bube, starijih Porschea 911 te nekih egzotika, praktički svi auti imaju vodeno hlađenje, odnosno drugim riječima koriste rashladnu tekućinu, to jest antifriz. A osnovu ovakvog sustava čine s jedne strane pumpa rashladne tekućine i termostat, a s druge strane hladnjak ili kako se često zove killer. Pumpu i termostat, to smo već riješili u drugim videima, pa ćemo sad vidjeti čemu služi hladnjak, zašto se kvari i prije svega kakve probleme može prouzročiti kada je neispravan. Idemo! Prvo i osnovno, kao što bi se i dalo pretpostaviti, ako je hladnjak motora neispravan, naš auto bi se mogao pregrijati. Jednostavno, vozimo se, a kazaljka temperature postepeno raste sve dok ne dođe u crveno, te u konačnici motor prokuha i izbaci rashladnu tekućinu na čep ekspanzione posude. Vjerojatno ne moram ni naglašavati koliko je ovo štetno i kako može dovesti do oštećenja mrtve glave i sličnih skupih kvarova. Na istom tom tragu, ali ipak malo manje dramatično, naš auto bi mogao raditi na temperaturi znatno većoj nego inače. Primjerice, mogli bi primijetiti da kazaljka temperatura ne stoji više na sredini, već na 3/4 prema crvenom. I mada auto možda ne prokuhava, ovo je jasan znak da se ne hladi dovoljno. Zatim imamo gubitak rashladne tekućine koji se može događati iz dva razloga. Prvi je već spomenuto prokuhavanje pri kojem se događa da antifriz iskipi iz ekspanzione posude. Ovo doduše nije nešto što nam može lako promaknuti, ali opet nikad se ne zna. S druge strane, hladnjak može biti ispucan pa da rashladna tekućina u manjoj ili većoj količini curi iz njega, naročito kada auto dođe na radnu temperaturu. Uglavnom, što god da je uzrok, mi ćemo morati stalno dolijevati rashladnu tekućinu. Potom, ako iz napuknutog hladnjaka curi malo ozbiljnije, onda ćemo imati manje ili veće lokve antifriza ispod auta. Više o ovom, ali i drugim tekućinama koje se mogu naći ako je sve dobro u autu, to jest motoru, odnosno ispod auta ako nešto ne valja, pogledajte u zasebnom videu na ovom kanalu. I za kraj, hladnjak koji je u lošem stanju, pun prljavštine i mulja, bi mogao zamutiti rashladnu tekućinu. U tom slučaju ona više neće biti prozirno crvenkaste ili plavkaste boje, koja već da je, nego će biti mutna i smeđa. A mnogima bi u tom slučaju prva stvar koja padne na pamet mogla biti puknuta mrtva glave. No stvari ne moraju biti tako katastrofične, pa ako imamo sreće, možda je samo do hladnjaka. Sad kad znamo što očekivati ako je hladnjak motora, to je killer neispravan, idemo na kratko objasniti kako rashladni sustav u autu radi. Dakle, svaki motor, bilo da je benzinski ili dizelski, osim mehaničke energije za pokretanje automobila, stvara i popriličnu količinu topline koju je potrebno nekako odvesti. A to je zadaća rashladnog sustava koji održava temperaturu motora unutar određenih granica. I unatoč različitim varijantama i izvedbama, svi oni rade na istom principu. Unutar motora imamo pumpu rashladne tekućine, to jest pumpu vode, pomoću koje se stvara cirkulacija antifriza te na takav način hladi motor. Dalje imamo termostat koji je zatvoren dok je motor hladan, a onda se otvori kada dosegne određenu temperaturu. Kada se to dogodi, vruća rashladna tekućina počne teći od motora prema hladnjaku, koji se nalazi na prednjoj strani motora. I dok rashladna tekućina prolazi kroz njega, hladi se te se vraća nazad u motor. I tako u krug. Uz to imamo ventilator hladnjaka koji se pali kada se auto kreće sporo, jer je tada protok zraka kroz hladnjak slab, ili kada temperatura motora postane previsoka. Također imamo crijeva koja spajaju motor i hladnjak, te skoro kod svih auta mali killer u kabini koji služi za grijanje. Ok, to je valjda dosta teorije, nego ajmo sada vidjeti zašto uopće dolazi do problema sa hladnjakom motora, to jest koji su uzroci njegovog kvara. Za početak, sam položaj hladnjaka, skroz naprijed iza branika i maske ga čini izloženim oštećenjima. Recimo, kamen ili nešto slično može sletjeti s puta i lupiti u hladnjak, ili možemo udariti nešto dok se vozimo primjerice po makadamu punom rupa. Uz to, većina hladnjaka ima bočne stranice napravljene od plastike koja s vremenom može postati krhka te pucati. Bilo što od ovoga će uzrokovati curenje te gubitak antifriza. Potom, valja napomenuti da je hladnjak napravljen od metala, što ujedno znači da ga može napasti hrđa. Ovo opet može dovesti do toga da hladnjak procuri, ali se može dogoditi da hrđa pojede dio ovih rebaraca koji služe za hlađenje. U tom slučaju će killer, mada ne curi, slabije hladiti. Zatim, hladnjak može biti sav prljav i prekriven debelim slojem blata i prljavštine, naročito kod auta koji puno vremena provode na neasfaltiranim putevima. Ovo ometa protok zraka kroz hladnjak, što smanjuje njegovu sposobnost da adekvatno ohladi rashladnu tekućinu koja protječe kroz njega. Slično se može dogoditi i unutar hladnjaka ako se nakupi kamenac, stalog i mulj od raznih nečistoća. Uzrok ovo može biti korištenje obične vode i slavine umjesto antifriza ili ako je prethodno došlo do miješanja ulja i rashladne tekućine, recimo kada pukne hladnjak ulja.
I na kraju imamo situaciju kada je kiler djelomično ili u potpunosti zaštopan, što se događa kao da ekstremnih zaprljanja i stvaranje velikih naslaga unutar njega. Naravno, protok tekućine kroz takav hladnjak je smanjen, ako ga uopće ima, što rezultira slabijim hlađenjem motora ili čak i pregrijavanjem. To bi bili valjda svi uobičajeni uzroci kvara hladnjaka i naravno sada se vjerojatno nameće pitanje kako popraviti. Jasno, ako je hladnjak oštećen, bilo mehanički ili od korozije, to je hrđe, onda mu nema pomoći, već ga valja zamijeniti. Ovo je vrlo bitan dio, te tu nema mjesta nikakvim improvizacijama ili krpanjima, naročito ako auto koristimo na duže relacije. Umjesto toga, takav hladnjak valja zamijeniti, a koliko taj spor košta, ovisi o autu, ali o tome da li ćemo ga mijenjati sami ili ne. S druge strane, što kada je hladnjak prljav, bilo iznutra ili izvana? E pa na sreću, ovo je nešto što se može riješiti, to jest popraviti, a da nije na uštrb pouzdanosti. Prva situacija. Ako je hladnjak prljav izvana, dakle pun zemlje, prašine, blata koje se zavuklo između svih onih rebaraca za hlađenje. To je nešto što se rješava običnim pranjem, ali da bi ovo imalo učinka, često moramo izvaditi hladnjak iz auta. Problem je u tom što s prednje strane obično imamo hladnjak klime, ali i interkuler, a sa zadnje strane je ventilator njegovo kućište, pa onda nikako ne možemo doći do kilera. A kad je on vani, onda možemo detaljno očistiti cijelu njegovu površinu, recimo dimerom i vrućom vodom. Minivoš će tu svakako dobro doći, samo nemojte ići preblizu, naročito ako je jak pritisak da ne bi posavijali i oštetili ona rebarca. Druga varijanta je kada je kiler prljav iznutra, to je pun naslaga kamenca i sličnih muljaga. Ako nije riječ o nečem preekstremnom, problem se često može riješiti upotrebom tekućine za ispiranje hladnjaka, to jest killer reinigerom. Sam je postupak poprilično jednostavan. Ispustimo rashladnu tekućinu, naspemo ovo sredstvo te pustimo da auto radi s time određeno vrijeme. Ovo je često dovoljno da rastvori sve ove naslage koje će onda iscuriti van kada sve ovo skupa ispustimo. Točna primjena naravno ovisi od konkretnog proizvoda koji se koristi, pa sad tu ne bi detaljizirao previše. Ipak, ovako ispiranje može pomoći samo ako naslage nisu pretvrdokorne, te ako kiler nije djelomično zaštopan. Jer ako je, rashladna tekućina, to je sredstvo za čišćenje, će i dalje prolaziti samo kroz prohodni dio kilera, dok kroz onaj zaštopan i dalje neće biti cirkulacije. Ponekad je moguće takav hladnjak vratiti iz mrtvih upotrebom malo žešćih kemikalija, ali ovo nikako ne bi preporučio za upotrebu u cijelom rashladnom sustavu. Umjesto toga, skinemo hladnjak i samo njega napunimo, te ostavimo da kemikalije djeluju. Pa ako pomogne, pomogne. Mislim da je to manje više sve što se imalo za reći po pitanju hladnjaka motora. Nadam se da nisam nešto izostavio, a ako jesam ili ako imate još kakav koristan savjet za nadodati, svakako pišite dolje u komentarima. I da, bacite pogled na druge video sadržaje, recimo o termostatu ili pumpi koje imamo na ovom kanalu. A u međuvremenu vidimo se.